Dobar vam dan. Vrijeme je za vijesti Osječke televizije. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je 3955 novooboljelih od koronavirusa, a preminulo je 68 osoba. Ukupan broj preminulih s koronavirusom sada je u Hrvatskoj veći od 2000. Na području Osječko-baranjske županije na koronavirus je testirano ukupno 520 uzoraka, od kojih su 223 bila pozitivna. U KBC-u Osijek kreću u aktivaciju treće faze respiracijskog centra, a limit za takvu odluku bio je smještaj 50 bolesnika na respiratore. Do sada su u KBC-u Osijek tri puta bili blizu te granice, a pretpostavlja se kako je sada vrhunac epidemije i zato se spremnost bolničkog sustava podiže na najvišu moguću razinu. Od ponedjeljka 7. prosinca uvodi se i mogućnost testiranja u Đakovu, a provodit će se u Domu zdravlja od 8 do 10 sati za pacijente koje naruči epidemiološka služba. Osječko gradsko vijeće 2018. godine proglasilo je 5. prosinca danom obrane grada Osijeka u spomen na najteži i najkrvaviji dan u Domovinskom ratu 1991. godine. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod kapelice Kraljice Mira na Krunskoj utvrdi na lijevoj obali Drave svim poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima počast su odala izaslanstva grada Osijeka, Osječko-baranjske županije, Policijske uprave Osječko-baranjske, braniteljskih udruga iz Domovinskog rata te obitelji poginulih. Kod kapelice Kraljice Mira uklesana su imena sva 1724 hrvatska branitelja i civila poginula na području grada Osijeka tijekom Domovinskog rata za slobodnu i samostalnu Hrvatsku. Ovom je prigodom otkrivena i ploča u čast 64 poginula pripadnika policije tijekom Domovinskog rata. Osijek je bio posljednji veći grad u Hrvatskoj u kojem je prošle školske godine pokrenut projekt Škola u bolnici, koji omogućava školovanje djece za vrijeme njihovog bolničkog liječenja. Inicijativu za održavanje nastave bolesnim osnovnoškolcima pokrenula je Osječka škola Frana Krste Frankopana, a prihvatili su je grad Osijek i Klinički bolnički centar Osijek, dok je Ministarstvo znanosti i obrazovanja dalo odobrenje za zapošljavanje jedne učiteljice razredne nastave. Unatoč epidemiji koronavirusa, Osječka se škola u bolnici provodi i ove školske godine. A danas su članovi Rotary kluba 1242 Zagreb, ravnatelju osnovne škole Frana Krste Frankopana Antunu Ptičaru uručili donaciju u didaktičkoj i kompjutorskoj opremi vrijednu više od 117.000 kuna. Grad Vukovar će isplatiti božićnicu za umirovljenike s prebivalištem na području grada čija mirovina ne prelazi iznos od 2.500 kuna, a za ovu je namjenu u proračunu osigurano 550.000 kuna. Prema podacima Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje u Vukovaru je 4.067 umirovljenika s mirovinama do 2.500 kuna. 3.652 korisnika hrvatskih mirovina božićnicu mogu podnijeti u poslovnicama FINE, dok su korisnici inozemnih mirovina i ostali dužni podnijeti zahtjev u Upravnom odjelu za društvene djelatnosti do 31. siječnja iduće godine. Božićnica će biti podijeljena u iznosima od 100, 150, 200 i 250 kuna sukladno četirima razredima prema visini mirovine. Božićnicu od 250 kuna dobit će i 240 korisnika prava na naknadu za troškove stanovanja. Nogometaši Osijeka kao lideri u poretku prve HNL nakon 10 kola bez poraza u nastavku prvenstva u 14. kolu dočekuju Varaždin. Trener Nenad Bijelica ne zna za poraz od kako je početkom rujna preuzeo trenersku palicu osječke momčadi, a za njim je čak 8 pobjeda uz samo 2 remija od kojih je i onaj s posljednjeg gostovanja u Rijeci. Preostala su još 3 kola u 2020. u kojoj Osječani namjeravaju izvući bodovni maksimum, a prvi je na redu Varaždin. Trener Bijelica za sutrašnji će susret imati na raspolaganju sve igrače osim duže vremena ozlijeđenih Jugovića i Grezde. Posebno veseli da su u sve boljoj tjelesnoj kondiciji polivalentni igrači kao Bočkaj i mađarski internacionalac Klein Hešler. Sutrašnji susret nogometaša Osijeka i Varaždina na rasporedu od 15 sati u gradskom vrtu bez prisustva gledatelja. Sutra nas očekuje suho vrijeme uz sunčana razdoblja. U unutrašnjosti zemlje bit će i magle, osobito u središnjoj Hrvatskoj. Biće vjetrovito uz jugoistočnjak umjerene jačine. Na kopnu će osjetno zatopliti. Jutarnje temperature zraka će se kretati između -1 na zapadu i 7 Celzijevih na istoku, dok će danju biti od 11 do 15 stupnjeva. Uz vremensku prognozu, kao i uvijek, došli smo do kraja vijesti. Vidimo se ponovno uskoro u Dnevniku. Do tada lijep pozdrav!